penso una sana, dei do da sé cosa Trener su vaš bilja, ti si divano, jer rana uvijek je uglavnom kroz vrat, jel dobar dio Pa da, sad u zadnjih par godina Ana dosta leti. Dobro. Denis, kako se ocjenjuje akrobatski rock'n'roll? Što je tu presudno, što je najvažnije? Pa, akrobatski rock'n'roll je podijeljen u stvari u dio plesa i dio akrobatike. Akrobatika je unaprijed zadana, znači definirana je sa vrijednostima pojedine akrobacije, od koje onda suci oduzimaju, ovisno o greškama koje uoče, i daju konačnu ocjenu. Ples je naravno isto i ključan faktor. Znači, mi smo 50% na ples, 50% Ali to je akrobatika. Zapravo sportska disciplina. Apsolutno sportska disciplina, da. Koliko je zastupljen akrobatski rock'n'roll u Hrvatskoj? Znam da je ova regija Sisak Petrinja dugo godina zapravo u vrhu Hrvatske. Da je, apsolutno. U stvari, ovaj centralni dio, znači Zagreb, Sisak Petrinja, Križ, Velika Gorica, to je nekakva okosnica, to je veći dio, rekao bih skoro 70% natjecatelja i rezultata. Dobra je populacija u Splitu, Slavonskom Brodu, a pokušavamo u stvari proširiti se na cijelu Hrvatsku, pa da budemo onako globalno hrvatski sport. Ana, kako održavate tu visoku ljestvicu koju ste postigli i kako održavate kondiciju? Koliko vježbate? Pa znači, tjedno treniramo 4 do 5 puta, znači po 2 sata. Pa nije uvijek lako zato što se puno toga odričemo, ali dugo se već bavimo ovime, tako da nije toliko napuno. Jeste ali i stalno pari ili se dobro? Pa da, skupo prošimo od 2007. Od 2007 ste, dakle, ovako mladi, a od 2007, znači sad 2,5 godine ste počeli zanimati. Koje su najteže pokreti, odnosno najteže figure koje morate raditi? Mislim, što za ženu, što za muškarca? Pa, definitivno u seniorskoj kategoriji najteža je akrobatika. S tim smo imali dosta problema. Seniorski strop, ne uzbrani. Pa da, između ostalog i to. Ali, treba dosta vremena da se to uskladi. Mi plešimo jako dugo zajedno, svejedno nam je trebalo dosta vremena da se to uskladi i da se izvježbaju te akrobati. A opet ti treba biti cijelo vreme u ritmu, slušati glazbu? Da, da, da. S vremenom smo mi te akrobacije pojačali, znači na maksimalni broj bodova. Tako da, sad nam ide top. Denis, ono najvažnije pitanje je naravno kako se financirate, kako kad idete na putovanje, ko vam to najviše pomaže? Da vam kažem iskreno, svakako se financiramo. Nas su sreća pa zbog njihovih rezultata i vjerojatno zbog nekakve duže tradicije koje imamo i u Petrinji, i u Županiji, i u Olimpijskom odboru dobivamo sredstva i od grada i od Županije. Olimpijski odbor nas također podržava, oni su u razvojnom programu Olimpijskog odbora. Hrvatski rock'n'roll savez kupio nešto, ponešto uleće, nešto klub. Kad se sve skupa zbroje, evo, uspijemo nekako zaokružiti u cijelu cjelinu i otići na sva natjecanja koja su planirane. Rekli ste zahvaljujući njihovim uspjesima, pa da neke od tih uspjeha i apostrofiramo, rekli smo najbolji juniori prije nekoliko godina. Da, oni su najbolji juniori, pa ja bih se usudio reći u povijesti akrobatskog rock'n'rolla, obzirom da su 4. prvaci Evrope i 4. prvaci svijeta. Ako tome gledamo još i 5. uzetnu pobjedu na svjetskom kupu u juniorima, to je onda nekako ostvari kruna svega ono što se može napraviti. Evo vidimo krunu upravo sada, tenis je na postolje, to je zadnje osvajanje, jel? To je u stvari, kad smo pomijenili u 2005. su oni pobjednici svjetskog kupa u seniorskoj kategoriji, seniorskoj B kategoriji. Vidi se da je bio mlad, što nije brana vas. Da, apsolutno. A na kraju kakav je osjećaj, gledamo tvoje izrazu, vidite kako je bilo tamo na tom postolju, prvo prvaka. Ne znam, teško je to reći, zato što taj događaj se događa za polovicom u jednom životu. Ma lijepo, ja bih volio da vam se to dovolji puno puta u životu. Ne, da, već se dovoljimo to. Evo samo za kraj, prije što vas vidimo i na dijelu, što je sljedeće do kraja godine ili uskoro na početku? Pa sljedeći vikend imamo naš kvalifikacijsko natjecanje u Petrinji, to je božićni turnir tradicionalni, a sljedeće godine imamo naši svjetski kupove koji počinju u 4. mjesecu. Dobro, jedna dana, možda olimpijski igre, to znam. To je nekakva perspektiva sljedeća, a vidjet ćemo kućno vas ovdje s ta ideja. Onda ta odricanja je nisu teška. Želim vam puno, puno sreće i još više uspjeha i samo tako nastavite dalje. Pa, sreće im treba sada, jer vi govorili ste nas, evo, pokažite nam što znate, je li to napad koji niste oborili sve s novu? Nije, ovo će biti kraća, malo blaga verzija.